skupini sa satnim brojem 530 mi je pila planira. U međuvremenu, evo iskustvenih rezultata, 6. Marija Martić sa startnim brojem 420 i 15, 300 metara prepone za kadete. U međuvremenu, evo i službenih rezultata, prepone 300 metara. Zadar bio je prvi s rezultatom 41-27, drugi je bio Karlo Jednačak, Agram Zagreb 42-96, treći Dino Omer 3-91. Ovo su bili službeni rezultati bacanja koplja za kadetkinje. Peti Antonija Šten, Slavonija Žitosik, 34-31. Na šestom mjestu Jan Požek, Sloboda Varaždin, 33-40. Ante Zumanović, Agram Zagreb, 1-65. I Tin Blaginja, Sloboda Varaždin, 1-65. Na osmom mjestu Moa Luka Matacun, Klani Radovan. Ukupno 248 natjecatelja, najbrojniji je Agram Zagreb sa 45 prijavljenih natjecatelja. Mario Runja Sin, prvi u cilju, s vremenom 2:53:40, čekamo službene rezultate ove trke. Petar Zlinski Vrlovic, Laura Štefanac, Agras Zagreb, Ana Šarić i čekamo start. Nažalost nema. Uglavnom, njih dvoje koji su imali najbolje prijavljene rezultate, ostali su još na skakalištu. Pročitat ću vam... klubova s područja Hrvatske na današnjem finalu Kupa Hrvatske u atletici u kategoriji kadeta i kadetkinja.